Od kada sam stupio na dužnost ministra pravde, trpim i trpio sam žestoke, smišljene i sračunate raznovrsne medijske i političke udare. A sve sa ciljem da se pošto poto on sruši. Tako je današnje izlaganje na vanrednoj konferenciji za medije počeo ministar pravde Andrej Milović, koji je pozvao premijera Milojka Spajića da predloži Skupštini da ga razriješi. Stisnite petlju i u najkraćem roku, saglasno svojim ustavnim ovlašćenjima iz člana 105 stav 3 Ustava Crne Gore, uputite predlog Skupštini Crne Gore da me razriješi dužnosti ministra pravde, koji je predano radio na dobijanju Ibara i deblokiranju poglavlja 23, a vas često branio i kad je bilo neodbranjivo i kad drugi nisu ni smjeli ni htjeli. Predsjedniče vlade Spajiću, stajem vam na političku crtu kako bi sve ovo konačno dobilo demokratski epilog. Milović je pozvao Spajića i da prestane da kreira, kako je rekao, farsu sa svojim šefom kabineta. Šta će reći skupštinski plenum na to kako će glasati o vašem predlogu o mom razrešenju i kako će vrednovati moj dosadašnji učinak i rad, vidjet ćemo. Do svega ovoga dolazi nakon što je Spajić u četvrtak veče, kada se u Skupštini raspravljalo o IBAR zakonima, opozvao Milovića zbog jednog prihvaćenog amandmana i na njegovo mjesto delegirao potpredsjednika vlade Moma Koprivicu. Premijer Spajić i njegov šef kabineta, koji ovim zakonima teško da znaju više o njihovih naziva i to kad ih pročitaju, znali su da nađu način da nelegalno i nelegitimno udalje ministra pravde iz Skupštine Crne Gore kao jasan uvod u ono što već neko vrijeme planiraju da urade, da zamijene ministra s dignitetom nekim drugim licem koji će biti taster ministar, klimoglavac, i koji će bez pardona hvaliti, ali ne koji će se bez pardona hvaliti, ali ne svojim radom. Milović je zahvalio onima koji nisu glasali za to i koji su, kako kaže, i premijeru kazali da im ne pada na pamet da to čine. Ćutao je, navodi, i čekao da završi posao oko IBAR zakona, čak i kada je mučki isključen iz PES-a. U Podgorici održana je sjednica predsjedništva PES-a bez mog prisustva. Iako je o meni u tom trenutku kao njegovom punopravnom članu odlučivano. Od onoga ko je sazvao tu sjednicu i njome predsjedavao, hrabro, moralno i etički, nema šta. Milović kaže da već duže vrijeme nije bio pošteđen ni od jednog dijela članova pokreta Evropa Sad, kojem je do kraja februara pripadao. Tvrdi i da je to cijena koju plaća, jer se borio za one kojima je vjerovao, a koji su ga izdali. A tek nije sam ulazio u ozbiljna mimoilaženja nivici konflikta sa najmoćnijim ljudima bezbjednosnog sektora države bez prethodnog dogovora i plana. Tragovi takvih izdaja se ne nalaze na mojim prsima, već na mojim leđima. Zbog toga je, zaključuje Milović, vrijeme da on i Spajić svedu političke račune. Prije negoli njegovo toksično okruženje, a onda i on sam povuče sve ka ponoru. Kako PES koji je počeo da vuče ka ponoru, tako vladu i cijelu Crnu Goru. Svoju inicijativu će, kaže Spajić, u pisanoj formi dostaviti u što kraćem roku. Na pitanje novinara nije želio da odgovara, navodeći da će u danima i događajima pred nama sve biti jasnije.